Dobar dan, u novoj epizodi naših razgovora o Europi. Ugošćujemo Nikolu Puharića iz inicijative Mladih za ljudska prava. Nikola, dobrodošao. Hvala na pozivu. Nikola, evo za početak, Europska unija je najuspješniji mirovni projekt u povijesti, dobitnica je Nobelove nagrade za mir i od 1957. zapravo radi na izgradnji mira i blagostanja. No danas kad pomislimo na Europsku uniju, onako prvo što nam pada na pamet su europski fondovi ili kompleksna birokracija, pa ajmo se zapravo prisjetiti ono zajedničkih ciljeva i vrijednosti Europske unije. Pa mislim da su ti zajednički ciljevi kao što su ostvarenje mira, pomirenje, oni ciljevi koji su zapravo danas važniji možda nego ikada prije za Europsku uniju. I mislim da je izuzetno važno se prisjetiti kako su političari koji su tada stvarali Europsku uniju 50. godina imali dovoljno hrabrosti, dovoljno odgovornosti prema vlastitim građanima da rade na jednoj političkoj strukturi koja zapravo je osigurala trajan mir sve do danas u Europskoj uniji. Mislim da je izuzetno važno da se u Europskoj uniji da se Europska unija gradi na temeljima i na vrijednostima koje čuvaju ljudska prava, koja štite ljudska prava i koje zapravo promoviraju ljudska prava i nekome ko zapravo dolazi iz organizacije koja kontinuirano radi na zaštiti, promociji i ostvarenju ljudskih prava, to smatram kao jedno od najvećih važnosti Europske unije. I također ono što zapravo u čemu se zapravo pokazuje ta hrabrost i odgovornost političara u to vrijeme je mogućnost i želja da se radi na suočavanju sa prošlošću. Što je zapravo ono što nedostaje zapravo danas državama u Europskoj uniji i što zapravo i dovelo do nekih negativnih pojava kao što je ekstremni nacionalizam koji možemo vidjeti danas u više država Europske unije. Iz tvoje pozicije kao osobe koja dolazi iz organizacije mladih, što tebi znači Europska unija? Pa i nešto što si zapravo spomenula prije. Kada kažemo Europska unija, vrlo često pomislimo iz perspektive organizacije civilnog društva na europske fondove, no mislim da tu je važno gledati na koji način su zapravo ti europski fondovi strukturirani. I mislim da je zapravo za Europsku uniju danas vrlo važno da zapravo osigura i financijska sredstva za razne vrste europskih fondova. I ne samo da su oni usmjereni na razvoj gospodarstva, već i da su usmjereni na razvoj ljudskih prava i posebno na razvoj, recimo, suradnje, regionalne suradnje, pomirenja i suočavanja sa prošlošću, recimo, u ovoj našoj regiji u kojoj se nalazi Hrvatska danas. S obzirom na vrijednosti o kojima pričamo i koje dijele države članice, kakve šanse za ubuduće vidiš za Hrvatsku i hrvatsko društvo? Pa vidim velike šanse. Hrvatska također može djelovati po onom modelu kako je zapravo i zasnovana Europska unija. Posebno tu smatram da je dobar primjer, recimo, Francuske i Njemačke, koje su još od 60. godina Elizejskim sporazumom izgradile jedan temelj koji je danas zapravo nekakav temelj funkcioniranja Europske unije na temelju pomirenja i na temelju suočavanja sa prošlošću. Nešto tako Europska unija podržava i danas kroz regionalni ured za suradnju mladih Zapadnog Balkana. Mislim da je za Hrvatsku izuzetno važno da se priključi jednom takvom uredu i takvim inicijativama koje će zapravo njegovati suradnju mladih u regiji kao i pomirenje i ostvarenje svih ljudskih prava ne samo u Hrvatskoj, već i u okruženju. Nikola, hvala ti na razgovoru. Hvala tebi.